čaša krvi se ispod i predi. Međutim, ona druga čašica, kaplica znoja, nije ni da... I ono što sam primijetila, da imamo izuzetno puno obrazovanih ljudi, da imamo najrazličitijih zanimanja, od poljoprivrednika do sveučilišnih profesora, imamo čak i dimnjačare, kaže se da oni imamo sreću, nadam se da će se to i ovdje pokazati. No, jednoga zanimanja nije bilo niti na jednoj pristupnici, nije bilo niti jednoga političara. Tako je. Dakle, u ovoj stranci, političkoj stranci, nitko od članova nije u svoje zanimanje naveo političar. Nismo ovdje iz nekakvih ambicija, iz nekakvih interesa, ovdje smo zato da osobnim angažmanom pridonesemo da ovu našu Hrvatsku konačno izvedemo iz krize u koju su je uvalili upravo profesionalni političari. I mali Ivica će možda s olakšanjem i prezirom odmahnuti rukom kad čuje da ovdje nema nijednoga političara i reći pih, ti amateri. Ne mogu se oni mjeriti s nama profesionalcima. Ali razmislimo malo. Ako je njemu zanimanje političar, dakle to je jedino što on navodno znade raditi, a i to radi ovako katastrofalno loše, onda je to zbilja jako žalosno. Ja vjerujem da je prednost HIP-a upravo u tome što nema profesionalne političare, nego ima amatere. Riječ amater dolazi od latinskoga amo amare, što znači voljeti, ljubiti. Mi smo ovdje zato što volimo svoju Hrvatsku i što želimo nešto konstruktivno učiniti da njoj konačno krene na bolje. No, kažem, nažalost, upozorila bih i na jednu slabost koja je ovdje došla do izražaja na ovoj saboru. Sa žaljenjem moram reći, ja sam ona kolegica koja se profesor Ljubičić malo prije ispričao. Prikupila sam 50 potpisa za kandidaturu za malo vijeće, predala uredno do 12 sati kako je pisalo na tim kandidatskim listama da treba predati. Zahvaljujem svima koji su me podržali, bilo zato što me poznaju, bilo tome što me ne poznaju. Eto, trud nam je bio uzalud, ali možda će drugi puta biti bolje. I za kraj, nas često optužuju da smo nekakva ekstremna desnica, da želimo živjeti ustaško ili tako nešto. Ja bih vam, da odgovorim na te optužbe, pročitala pjesmu gospodara Stijepa Milića Kočana. Pjesma je naslovljena U strahu od u spoznaju da oboživači laži umnožavaju i u otporu jer bi da silom žele nalijepiti na čelo, u nastojanju da spriječi tu podvalu, u pređu sve brojnih umnoživača upadam u njihov uvatovski tvoj, u njihovu mržnju, ali ne na im je nuždan dok došao im je u sržbi im na jednako pravom glas i posljednju stol, u opravdanju bratobojstva da bi ih uvjerio u sudnu upinjanju da unište, da priprave zbog u jurišu pitmeno pomiješavši jezik s mojim godičan svojim, u ugodničkom lukavstvu da zemlju uzmu baštinu i zlu, ističu i ispisuju nam još laži na laž, u uvjerenju da će i mene
provociranju, u draženju, u uguravanju u nepoštivanju žrtve za zajednički nam križ, u vlačenju moje boli i cvila i patnje zbog zala svih i u nastavku i nastavku zločina kojim sve očima pa i u svojim svetobrukim stojatanjima svetosti, u svojim podvalama o i zašto se uopće pojavio. U mom srcu, međutim, ima ljubavi, u ljubavi ima razumijevanja, u razumijevanju ima oprosta, u oprostu je nada. U ustanku opstanak. Ja se ispričavam, ali malo ste već vrijeme Samo još jednu rečenicu za kraj. Pjesma je napisana 1989. godine, ali mislim da je danas 14 godina kasnije jednako aktuelna. I ono što je zajedničko 1989. godini i ove naše 2002. godine. To je godina prije nego što ćemo skinuti komuniste s vlasti na demokratskim izborima. Mlade kolegici, evo, doista nam je žao da se dogodilo to što se dogodilo. Ja imam jedan prijedlog, to je moj osobni prijedlog, nemojte me krivo razumjeti, jedino vi možete odlučiti o njemu. S obzirom da nema nikakvog razloga da se ne vjeruje da je kolegica Lopina uredno skupila 50 potpisa, jedino vi možete svojim dizanjem ruku da se stavi na listu ako ste za to. Ima li netko protiv? Evo vidim da nema nitko protiv. Ovom gestom, ja mislim, smo pokazali da znamo ispraviti greške, ako je to činimo. Hvala lijepo. Gospodin Ivica Lović se je odustao od rasprave, pa sad molim od gospodina Aleksandra Federovskog da on uzme riječ. Poštovane dame i gospodo, poštovana gospođo Tuđman, poštovana predsjedništvo i poštovana kolegice Lukić, koja me dotaknula da se javi. Nada se cijeni gospođu Lukić, pogotovo što je sam u saznanju da je pomogla mnogim roditeljima koji su bili na bojišnici, prvoj bojišnici u vrijeme Domovinskog rata i pomogla je njegove djece koje u tom času nisu imali podršku svojih roditelja za darima. Zahvaljujem u to ime. Međutim, s njezinim mišljenjem u svezi reforme škole se ne bi složio. A ne bi se složio iz nekoliko razloga. Naša djeca, kao prvi razlog su naša djeca. I ja nisam sklon u ime nikakve nauke koja se zove pedagogija žrtvovati svoje djece. Lagano je govoriti o tuđoj djeci, međutim, mi svi roditelji odgajamo svoju djecu tako kako to mi želimo. I ja se užasavam kada struka, odnosno nauka, želi odgajati moju djecu kako ja to ne bih htio. To jest, mi svi, kada bi nas pitali da li hoćemo da se radi 2 sata dnevno, bi digli ruku za išli bi doma. Međutim, produktivnost je bila jalova. Pitati đake kako je, nije njima ništa loše nego što je bilo meni. Ja sam morao učiti čak
više nego što oni sada uče. Kvantnog znanja, govorimo o srednjoj školi, je bio puno viši nego što je danas. Prema tome, malo više snege, malo više odgoja i malo više respekta prema onima koji trebaju učiti djecu. Mislim da je deplasirano da djeca uče roditelji. Hvala lijepo. Ja se zahvaljujem kolegi Fedorovskom, a sada javila se za repliku što po poslovniku ima gospođa Vokić, pa dajem joj riječ. Zahvaljujem na mogućnosti da odgovorim. Ja imam svoje 5 djece i ne govorim o tuđoj djeci, nego mislim da nakon rada 30 godina u školi imam pravo da dijete smatram subjektom, a ne objektom. I samo je tu razlika između kolege i mene. Ja se uvijek govorim da je dijete subjekt. Mirka Zelića da kaže nekoliko riječi, neka se kolega Krasnodar Rovar pripremi za nastavu. Dame i gospodo, dopustite da nekoliko riječi se osvrnem na područje koje se nažalost niko ne osvrće. Naime, reći ću da sam bio nazočan na nekoliko prezentiranih programa što se tiče gospodarstva u Hrvatskoj i kojeg li paradoksa ni u jednom programu nisu elaborirani prirodni energetski izvori, niti energetika u cjelini. A znamo da u svakoj državi su prirodni energetski izvori nešto što su kralježnica svakog gospodarstva, svakoj državi. Zbog njih se vode ratovi, zbog njih se isceniraju razno-razni problemi, krizne situacije, da bi se moglo intervenirati i osvojiti područja. Početkom 20. stoljeća poznate svjetske naftne kompanije su formirale 7 sestara poznatih i napravile su kartele, podjelu globalnog svijetu svojih interesa. Oni do danas žive. Zbog toga se vode uvijek ratovi. Rat u Afganistanu je pod krinkom terorizma, ali on zbog krvotoka nafte i plina. Slično će biti i u Iraku. To govori stoga što je Hrvatska jedna od rijetkih zemalja u Europi koja ima 70% udjela domaće proizvodnje u plinu i 40% zadovoljava svoje potrebe u nafti. Mislim da to puno govori ako uzmemo da JANAF, koji je žila kucavica u Hrvatskoj, koja će moći omogućiti transport i u jednom i drugom smjeru i da se nalazi na raskrižju energetskog istoka i zapada, sjevera i juga, onda mislim da je to područje koje ima najveći značaj u državi i da ono mora biti okosnica gospodarskog programa. To govorim stoga što ni u jednom programu nije to zastupljeno ili je barem minimizirano i nadam se da će ova stranka osmisliti takav program koja će konačno definirati koji su to strateški ciljevi, koje grane gospodarstva treba razvijati sa domaćim znanjem, sa domaćim izvorima, a u cilju ostvarenja strateških ciljeva, jer mi imamo određene prednosti, a naslušat može se i na televiziji, i individualno, i u novinama, ali nikad osmišljenog programa da prihvatimo to u svoje ruke. Govorim stoga što zapravo kao prvo apeliram da u ovom programu koji će slijediti, da znanost bude na prvom mjestu.
ona je jedina garancija da ćemo sa pameću moći se odhrvati svim negativnostima koje ova nesretna globalizacija nosi. Ako si pametan, onda ćeš odabrati u globalizaciji što je u interesu zemlje, a značiš odbaciti ono što je negativno za zemlju. Drugo, već sam energetiku i energetske izvore naveo, ostalo također moram reći da Hrvatska raspolaže sa najvećim zalihama visokotemperaturne geotermalne energije. Nju će trebati sa standardom iskorištavati u one standardne svrhe. Naprosto, navešću ovdje, x puta smo navodili, i kolega admiral Lošo Domazet je često puta navodio, ja ću samo akcentirati, pitka voda je nešto što će biti ono što je nafta u 20. stoljeću, bit će u 21. stoljeću. Ako uzmemo da na kugli zemaljskoj ima oko 30 miliona kubnih kilometara svježe vode, od toga je 97% u polarnim područjima, 2% je u rijekama i jezerima, 1% je samo pod zemljom koja je kvalitetna i pitka. A danas procjene govore da će do 2050. stanovništvo narasti na oko blizu 10-11 milijardi. Postavlja se pitanje kako to stanovništvo osigurati sa pitkom vodom. Sve druge tehnologije su vrlo skupe, a ova tehnologija koju imamo prirodnu treba je znati dobro iskoristiti. Hrvatska spada u Europi u najkvalitetnije područje sa vodom i samo treba praktički osmisliti projekte koji će praktički i taj, nazovimo ga ne energent, ali proizvod omogućiti da Hrvatska uz druge grane koje ima da bude prosperitetna i da konačno ne bude to samo na papiru, nego da se osmisli kako to realizirati. A kako to treba realizirati može samo kazati struka, a da političari služe struci, a ne struka politici. Evo, to je ono što apeliram. Danas kad predsjednik Amerike Bush govori za govornicom, to nisu njegove riječi, to su riječi naftnih i drugih velikih kompanija, gdje američka vlada samo služi kako realizirati već njihove osmišljene programe. I to je uloga vlade. Hvala lijepo. Zahvaljujem se akademiku Zeliću na ovoj poticajnoj raspravi, jer sad bih molio kolegu Rovo da uzme riječ. I neka se pripremi gospodin Antun Mateš. Dame i gospodo, poštovani izaslanici našeg sabora, poštovano predsjedništvo. Meni će ovog trenutka biti najteže kako u ovih nekoliko minuta izrediti sve ono što sam pripremio. Ja bih zapravo vama, dakle svima nama zajedno, a osobito našem novom političkom vodstvu pokušao približiti ili ponuditi neke poruke. Vama, kao izaslanicima, pred nama je zapravo dan kada biramo naše novo političko rukovodstvo i onaj tko će nas u buduće voditi zaista mora biti maksimalno kvalitetan i učiniti sve da sve ono što mi želimo bude nekako i ostvareno. Zato mi nemojte zamjeriti što ću, s obzirom da sam ja po profesiji sporta još od svojih najmlađih nogu, pa i do danas, što ću u diskusiji malo spomenuti sport. Primjerice, Miško Platini, ja vjerujem da ste čuli za njega, jedan od najvećih imena francuskog i svjetskog nogometa, nedavno pokušaju da se pronađe novi izbornik francuske nogometne organizacije i sam je ponudio svoga vlastitog kandidata. Dok su ga pitali da on zaista misli da njegov kandidat treba pobijediti, on je doslovno odgovorio.
nije problem da li će pobijediti moj ili nečiji drugi kandidat, bitno je da mi, a tu se danas ovdje gorgama, izaberemo najboljeg među njima. I mislim da je to danas i velika odgovornost pred nama, među svim kandidatima ovdje ponuđenim izaberemo zaista najbolje. Što se tiče novog političkog vodstva naše stranke, ja bih među inim imao dvije promjene. Pred zadnje parlamentarne izbore na jednom predizbornom skupu na kome je bilo nekolicina najutjecajnijih članova HDZ-a, pa među njima i gospoda Canugel i Granić, ja sam bio slobodan postaviti im dva pitanja. Prvo je bilo, da li ste vi, svi tu prisutni, pa dakle i dvojica, časni, pošteni ljudi, kao prvo, i drugo pitanje, kakva je to obitelj koja odbacuje vlastnu djecu? Ja na ta dva pitanja gotovo nisam dobio nikakav odgovor. No vama svima zaista je dobro poznat epilog. I zato s ove govornice poručujem našem novom političkom vodstvu, ne daj Bog da među članovima HIP-a netko u neko dogledno vrijeme postavi ovakova dva pitanja. Za mene nije prezao da hrvatskom narodu preko njegovog političkog vodstva ponudi i zamoli da pokoljenim Srbima dade oprost. Hrvatski narod i svoje velikodušnosti i hrvatsko vodstvo prihvatilo je taj apel i dalo pokoljenim Srbima oprost. Svijet je tada, znajući ili ne, zapravo priznao da smo mi pobjednici i pravednici. Jer samo pobjednici i pravednici mogu nekome dati oprost. Danas taj isti politički svijet putem institucija Haškog suda hoće i želi sve to povući na način da najveće i najbolje hrvatske sidove, naše vitezove, generale, koji su tako uspješno do pobjede vodili djecu i muževe naših majki, želi pretvoriti u ratne zločince. Hrvatski narod, hrvatski čovjek, sasvim sigurno, niti želi, niti može zaboraviti one prekrasne trenutke zbivanja na svim hrvatskim trgovima nakon fantastičnih pobjeda u akcijama Bljesak i Oluje. I svoje pozornice, mislim da u svijetu možemo poručiti da hrvatski čovjek i hrvatski narod, ako ustreba i bude potrebno, moći će živjeti i od same ljepote svoje prekrasne domovine. Hvala kolegi Dori, a sad molim gospodina Mateša. Dragi prijatelji, stranački kolege, nastojat ću biti kratak. Kad sam prije nekoliko godina imao samostalnu izložbu u Argentini, u Buenos Airesu, u centru Recoleta, on je poznat osim toga po tome što je tamo gdje zimi nalazi grob Eve Duarte ili Evite Peron, nisam mogao pustiti priliku da putujem avionom na slapove Iguazu. To je jedna od poznatih svjetskih senzacija, a nalazi se u pokrajini Misiones. Bolji poznavaoci filmske umjetnosti možda su gledali film Izvan reda od francuskog redatelja Rolana Joffea koji se zvao Misija. Priča o filmu koji govori kako je negdje u 18. 17. stoljeću jezuiti ili isusovci došli su tu pokrajinu kao misionari i od indijanaca su napravili kulturno i civilizacijski svijet koji je zapravo radio
glazbene instrumente. Nažalost, njihovo prosvjetiteljstvo bilo je vrlo kratko, jer su bili od vlasti koja je smetala, naravno ovakva civilizacija, pobijeni i jezuiti i ti indijanci. Zašto vam to pričam? Vidio sam jedan zgodan bračni par Japanaca koji su se tamo uz ostale fotografirali na tih raznim slapovima i ja sam iz usluge njima se povedao da ću ih fotografirati. Pitali su i mene od koga sam ja, a ja kažem iz Kroacije. A oni kažu, Kroacija? Šuker, kažu. Sretni ljudi, on je rekao ženi, Šuker, Kroacija pobjednici. Znaš što to govorim? Što je pokojni predsjednik Tuđman znao, a to je da je osim kulture i športa, da su to zapravo jedna od vrlo važna dva segmenta koje čine identitet jednog naroda. Po tome smo dakle bili poznati po svijetu. Mi smo kao civilizacijska zemlja ne samo baštinici, već direktni sudionici renesanse Dubrovnika, Francesco Laurana, koji je napravio čudesan grad. Dakle, bili smo u civilizaciji direktno Evropa već u doba renesanse. Zašto to govorim? Zbog toga da vas samo upozorim kakva je situacija danas. Dakle, kada je Roland Joffé radio ovakav film, htio vas upozoriti da danas, dok mi ovdje sjedimo, da se upravo danas snima film u okolici Karlovca koji govori o zločinima Hrvata u Domovinskom ratu. Iz poreznih obveznika vas, mene, snima ga mladi Brešan i riječ je zapravo o parafrazi ubojstva obitelji Zec. Glumica je Mirjana Karaković. Došla iz Beograda, vi uvlačete. Neki dan smo gledali izvanredan afirmativni film, Čiko, mislim da ste ga gledali. Dakle, nama su Mađari napravili film o Hrvatskom Domovinskom ratu, gdje taj međunarodni jedan Pustorov Čiko, koji je dakle Židov, koji je apsolutni crveni komunist, koji kaže tati kad ga zove otac sina, ali to su ustaše, to su fašisti, veli ne tata. Fašisti su ovi komunisti, oni napadaju Hrvatsku. Dakle, mi danas smo u situaciji u kulturi da nam Mađari rade film o našem Domovinskom ratu, a Hrvatska snima film zapravo protiv Hrvatske. U likovne umjetnosti, koja je neobično važna, imali smo tu Ivana Meštovića, imali smo puno značajnih stvari, danas nam je dobila dobitnica nagrade, jedna umjetnica, neću imenovati, koja je nagrađivana za akciju, nemojte me krivo shvatiti, koja zove masturbacija na balkonu. Za to je dobila nagradu časnog naziva Josip Račić. Mislim da je možda vrijeme da se to nazove Puniša Račić. Nažalost, film je ono koje danas u medijskom predstavljanju možda čini najvažniji segment kulturnog djelovanja. Čak jedna Bosna, za koju možemo se složiti nije niti država protektora, dobila Oscara. Ako se pogledamo kako je sastanje osim umjetnosti u kulturi, vi ćete da završiti s ovim, pogledajte samo molim vas ovaj kviz, kako biti dobi, biti milijunaš. Da je profesorica koja uči đake ne zna zapravo koji dio Poncije bila. Zašto sam uopće ja tu? Što treba jednom slikaru koji ima karijeru baviti se tim? Ali, ako ćemo odustati, onda će zaustati mjesta ovi koji su sada. Možda je bila greška što smo se mi uzmicali, jer ajde, nećemo se baviti tim parima stvari koje su lijepo.